najsvečaniji dan za grad Slavonski Brod. Vidjeli smo prezentaciju projekata. Evo, vi kao predsjednik gradskog vijeća, što bi nam istaknuli kao najvažnije investicije i trenutnu situaciju u gradu Brodu? Pa evo, ja ću ponoviti još jednom, znači da na današnji najsvečaniji, najveći, najljepši dan u jednom gradu, znači na dan grada možemo biti kao prvo ponosni na ono što smo ostvarili u zadnjih 12 mjeseci od prošlog dana grada, a također možemo se radovati i temeljiti svoj optimizam na onome što smo započeli, na projektima koji su u tijeku, na projektima od kojih se nije odustalo unatoč teškoj gospodarskoj situaciji u cijeloj državi. Znači mi dalje primjerice gradske bazene kao projekt vodimo dalje, raspisan je natječaj koji će se, evo sutra se otvaraju ponude, znači s tim projektom se ide dalje, ide se započeti su radovi na IPA projektu, znači najveće radilište u Hrvatskoj, malte ne u ovom trenutku je u našem gradu. Tu su još mnoge od gospodarskih zona, od uređenja infrastrukture i tako dalje, znači možemo se optimizmom gledati na idućih 12 mjeseci i sa sigurnošću reći da ćemo se opet imati osvrnuti na što i s ponosom reći da smo opet napravili neke vrijedne i velike stvari. Danas su skinute i ovrhe sa gradske imovine. Možda je neka simbolika u tome, ali neka to bude jedan dobar znak i jedan nov početak. Vi kao predsjednik gradskog vijeća, evo, imali smo poteškoća i oko održavanja posljednje sjednice koja je odgođena pa naknadno održana. Da li je to možda problem u koalicijskim partnerima koji možda vrše određeni pritisak ili? Pa ne bih ja to nazvao problemom, to su sve bile legalne političke sredstva ostvarivanja interesa i pojedinih stranaka i pojedinih partnera u gradskom vijeću, znači možda su to bilo malo onako, ajde recimo, burnija vremena, ali ne bih to nazvao nekim velikim problemom, jer kao što znate sve je riješeno, sjednica je održana, sve 23 točke apsolvirane za 10,5 sati, znači mi smo svoje probleme, ako smo ih imali, riješili. Smatrate će tako mirna situacija potrajati do kraja mandata? Pa ja se mogu samo nadati, a smatrati je teško. Hvala lijepo. Hvala vam.